Više od 23 tisuće poziva građana i žurnih intervencija imali su u prošloj godini brodski hitnjaci. Čulo se uz ostalo na predstavljanju rada Zavoda za hitnu medicinu Brodsko-posavske županije, prigodno uz Nacionalni dan hitne medicinske službe. Naš zavod pokriva cijelo područje Brodsko-posavske županije, negdje oko 2000 četvrnih kilometara, područje na kojem živi 158 tisuća stanovnika. U zavodu imamo zaposlenih oko 100 djelatnika koji su raspoređeni u 35 timova. Sjedište zavoda je u Slavonskom Brodu, ispostave imamo u Okučanima, Nove Gradiški, Lužanima i Slavonskom Brodu i Vrpolju. I evo, raspolažemo sa voznim parkom od nekih 14 vozila i jednim vozilom za velike nesreće. U zavodu je zaposleno oko 100 djelatnika, od čega je njih 90 medicinske struke. Dakle, liječnici, medicinske sestre, tehničari, vozači. Oni su raspoređeni u 35 timova. U našem zavodu imamo i medicinsko prijavno dojavnu jedinicu, odnosno mali dispečerski centar koji koordinira svim timovima na području županije. I to je najkraća osobna iskaznica Brodskog zavoda za hitnu medicinu, kojega međutim odlikuje i niz važnih projekata, što uključuje i stalnu edukaciju i usavršavanje djelatnika. Preko 200 odrađenih različitih edukacija, mislim da smo jedno zbrali da je to i blizu 2000 raznoraznih polaznika sa svih razina. Svakako planiramo prijavu na otvoreni poziv za specijalizaciju medicinskih sestara i tehničara, odnosno prvostupnika. Podloga je to istaknuo je i za uspostavu nastavne baze zavoda, kao i suradnje s Fakultetom za dentalnu medicinu i zdravstvo. Regulacija dakle imena zavoda u nastavni zavod za hitnu medicinu, zato smo pripremili dokumentaciju i planiramo poslati na ministarstvo na odobrenje. Nastavnom bazom regulirano je to da ćemo mi nastaviti zajednički znanstveno istraživačku djelatnost, nastavit ćemo zajednička edukacija, izdavat ćemo knjige i publikacije na zajedničkoj razini i to će samo dati još jednu novu razinu, novu dimenziju radu našeg nastavnog centra. Među projektima zavoda izdvaja se i telemedicina, koja se primjenjuje već 5 godina kao odgovor na hitne slučajeve akutnog infarkta miokarda, odnosno srčanog udara. Trebalo je, kažu, skratiti vrijeme prijevoza životno ugroženih pacijenata iz udaljenijih mjesta do kardiološkog centra. Za sve naše timove smo nabavili uređaje, odnosno defibrilatore koji na sebi imaju EKG, ali koji imaju mogućnost telemetrije, znači prenosa tog EKG-a na daljinu, odnosno kardiologu PCI centar u Slavonski Brod. Tako da smo to vrijeme prvenstveno sa 3 do 4 sata smanjili na skoro 45 do 60 minuta. U godini dana sa zapadnog dijela županije došlo je 45 takvih pacijenata direktno u PCI centar, čime smo kvalitetu života tih ljudi poboljšali. Smanjena je i smrtnost kod takvih pacijenata, ne samo da je smanjen broj komplikacija. Evo kako u praksi izgleda reanimacija, odnosno vanjska masaža srca pomoću tog mobilnog EKG defibrilatora. Reanimaciju koja je već u tijeku, znači negdje u 600 minuti, što ovi dečki u tom trenutku odrađuju, odnosno tim to može. Ok, tijekom provođenja kardiopulmonalne reanimacije, uređenom za vanjsku masažu srca, sad ćemo napraviti analizu srčanog ritma nakon isteka 2 minute, kako bi vidjeli da li srce zahtjeva izbor što ga. Okay. Šok se preporuča, odvoji kisik od matice od pacijenta. Ne diraj pacijenta, šok isporučen, možemo nastaviti dalje. Htio bih zahvaliti zavodu koji nam je omogućio ovaj uređaj iz razloga što puno poboljšava, znači, samu skrb pacijenta. Što s tim uređajem imamo još samo reći treće ruke koje su nam često jako potrebne u stvarnom životu. Jel? Znači, kod reanimacija svaki član odrađuje svoj dio, znači nas bude dvojica na terenu i znači taj uređaj omogućava da ti možeš puno adekvatnije zbrinuti tog pacijenta. Još boljoj hitnoj medicini zasigurno će doprinijeti i izgradnja i ustroj simulacijsko-edukacijskog centra u Slavonskom Brodu. Trenutno je u tijeku projekt izrade projektne dokumentacije. Nositelj projekta je Brodsko-posavska županija. Mi smo korisnik, odnosno partner na samom projektu. Nadamo se da ćemo u narednom
nekom srednjem roku iznaći sredstva za izgradnju samog centra. Sad u narednom sedmogodišnjem razdoblju nadamo se da ćemo moći konkurirati na neki od natječaja putem fondova i dijelom iz svojih sredstava. Vjerujem da ćemo to isfinancirati i na taj način omogućujemo ulazak u jednu novu eru, opet dizanje kvalitete, bolje usluge. Daj Bože da nam svima skupa što manje trebaju, ali kad su tu, dobro je znati da pružaju uslugu na jedan vrhunski način i zaista mogu im samo čestitati i mislim da je jako važno za žitelje naše županije da znaju da imaju ovako jedan vrhunski tim iza sebe koji može u svakom trenutku preskočiti pomoć. Svi koji ste imali iskustvo da ste mogli dobiti vrhunsku hitnu medicinsku pomoć, najbolje znate koliko je značajna svaka minuta u spašavanju života, te da za taj plemeniti čin imamo i stručnjake na koje možemo računati.